Milosrdan je i milostiv gospodin, naziv je humanitarnog koncerta koji je održan kako bi se pomoglo potrebitima župe Svetoga Leopolda Bogdana Mandića u Zagrebačkoj Dubravi. Koncert održan na blagdan krštenja gospodinova podsjetnik je i na važnost poslanja svake osobe. Meni je najljepše u ovom poslu, kako bi sam, nije ovo posao, to je više onak nešto što stvarno volim raditi, pomagati drugima. Najviše me veseli to kada date znači, nešto, kada u biti ti znači, potrebiti kad vide da se mi brinemo za njih. Kad dubinski živimo svoju vjeru, onda nas ona nužno dovodi da razmišljamo o drugima, da vidimo potrebe drugih. Na to nas je pozvao i sam Krist gospodin u Mateju 25:40 kad je rekao što god učiniste jednome od ove moje najmanje braće meni učiniste. Crkva i ova župa i župljani zapravo imaju specijalno mjesto u mom srcu zato što sam ja ovdje pričešćena, krizmana. Jako mi je drago da svojim sudjelovanjem na ovom koncertu mogu pomoći najpotrebitijim u ovoj župi. Župljani su uvijek imali veliko srce, tako da mislim da će ovo biti uspješna akcija i nadam se da ćemo ih imati još mnogo. Župa Svetoga Leopolda Bogdana Mandića osnovana je nakon reorganizacije župe Svetoga Mihajla, koja je teritorijalno obuhvaćala cijelu Zagrebačku Dubravu. Dakle, ovdje je već bilo sličnih humanitarnih koncerata, ne samo i u župi, nego i izvan župe, primjerice u Garden Mallu smo prošle godine nastupali, pa i ove. Veseli me ovo sve zajedništvo koje večeras ovdje možemo, kojemu možemo večeras svjedočiti. Onako, ono što mi možemo učiniti našem bližnjemu je biti ovdje njemu, znači biti bliz njemu, razgovarati s njim. Mislim da je ljudima najviše potrebna je ljubav. Ljubav i razgovor. Meni su humanitarni koncerti bitni i raduju me zato što ne samo da pomažu ljudima kojima je namijenjen, nego i potiču druge da naprave isto ili slično zato što okupe puno ljudi i ti ljudi dalje šire vijest o tome. Mnoge lijepe pjesme označile su završetak božićnog vremena i poslužile kao podsjetnik na važnost zajedništva, slušanja i razgovora. Slušanja i razgovora. Slušanja i razgovora. Slušanja i razgovora. Slušanja i razgovora.